Bok, ja sam Slavko Blagojević i ovo je mojih 150 utakmica za NK Istru. U Istri sam već 5 godina i stvarno ovdje mi je jako lijepo i stvarno sam se udomaćio. Rekao bih da sam ono pravi Istrijan, tako da ono, bilo je stvarno u ovih 5 godina i puno lijepih iskustava i puno, ajmo reći, ružnih, ali ove ružne zaboravljamo, tako da sve što je lijepo, toga se sjećamo. I evo, nadam se da će me zdravlje poslužiti, da će potrajati to što duže i da ću udvostručiti ove nastupe. Najdraža utakmica, to je ono, stvarno jako teško je odabrati od ovih 150, jer ih je bilo dosta. Dvije, ali ono, rekao bih da su mi najdraže sve ove koje smo pobijedili. I naravno, onu sezonu pogotovo bih istaknuo u kojoj sam zabio 10 golova, tako da ono, ti golovi mi ostaju stvarno u jako lijepom sjećanju. Najbolja atmosfera mi je bila sigurno u sezoni kada sam tek došao u Istru pod vodstvom Igora Pamića. Tada smo stvarno imali jako dobre rezultate, gdje smo na svakoj domaćoj utakmici imali sigurno po 4-5 tisuća ljudi, tako da ta sezona mi je stvarno bila ono odlična i kažem, protiv Rijeke, Dinama, Hajduka je uvijek stadion bio pun, tako da te utakmice su mi nekako bile najdraže za igrat. Otkako sam u NK Istri, najteže mi je palo prošlogodišnje finale kupa gdje smo izgubili od Dinama, gdje smo imali povijesnu priliku da napravimo jedan ogroman rezultat i donesemo klubu prvi trofej. Najdraža pobjeda mi je na Poljudu protiv Hajduka, gdje smo igrali pred 30 tisuća gledatelja i pobijedili smo 1-0. Pogodak je postigao moj prijatelj Goran Rovac. Navijači mi jako puno znače, jer stvarno daju nam jedan vjetar u leđa i stvarno navijači u Puli su dolaze u velikom broju, također i na gostujuće utakmice. Prepoznaju, naravno, ako igrači daju svoj maksimum na terenu, kao što sam ja bio prepoznat jedne sezone kada sam dobio pehar za najboljeg igrača. U Puli mi je jako lijepo, ovdje sam stekao jako puno prijatelja i stvarno se osjećam jako ugodno. NK Istra je jako puno uložila u mene i ovdje sam se stvarno afirmirao kao igrač. I nadam se da sam i malo opravdao ta ulaganja i obećajem da ću se truditi u budućnosti dati svoj maksimum na terenu. Pozdrav svima i hvala na velikoj podršci. Forza Istra!